Dakle, kako vi vidite suradnju oko mogućeg zajedničkog izlaska liberalnih stranaka na europske izbore i što je stvarno neupravno? Dakle, mi smo kao reformisti samostalno izašli na prošle izbore, dobili smo naš mandat. Mi smo u svakom trenutku, obzirom na snažnu podršku koju na sjeveru imamo, u trećoj izbornoj jedinici, uvijek spremni izaći samostalno na izbore. Međutim, mislim da je dobar trenutak da krenemo u okrupljavanje i upravo zbog toga evo, imali smo i te zajedničke, nekakve početne, rekla bih, sastanke i razgovore sa strankama centra. Mi smo stranka lijevog centra, razgovarali smo dakle, sa strankama centra i desnog centra oko mogućnosti izgradnje nekakve zajedničke programske platforme prije svega za europske izbore. Pa dakle, mi smo tu spektar je od lijevog do desnog centra, HSLS, HNS, ja mislim da oni predstavljaju desni centar, mi smo lijevi centar, mislim da je glas lijevi centar, dakle evo to je. Parlamentarni izbori, evo, kolege su vrlo dobro upozorili na činjenicu koja se događa sada na izborima u Europi, posebno na ovo što se dogodilo u Italiji. I mislim da bi bilo dobro da za ove parlamentarne izbore bude mudrosti i malo više pameti ljevice i lijevog centra da razmišljamo o zajedničkim strategijama i zajedničkom izlasku na izbore. Jer vidite kako to može zaista na jednoj tankoj većini završiti. Mi, kada smo ušli u vladajuću koaliciju, odlučili podržati vladu na početku ovog mandata, radilo se dakle o jednom glasu, mi smo bili taj 76. glas. Da nije bilo tog jednog glasa, tog jednog mandata, u tom trenutku HDZ bi bio prisiljen pregovarati sa Domovinskim pokretom i suverenistima, dakle kao jednom ipak tvrdom, čvrstom desnicom, obzirom da bi to s Mostom, koja je također desnica, ali išla vjerojatno puno teže. I da su tada u tom trenutku Domovinski pokret ili suverenisti ušli u vladu, kako bi smjer i kako bi politike ove vlade onda bile kada bi oni imali dakle, značajniji utjecaj na, odnosno vrlo značajan utjecaj na vladu. Dakle, to su te opasnosti koje se uvijek kriju vezane uz politike desnice i zbog toga mislim da trebamo ozbiljno početi razmišljati o zajedničkim nastupima na sljedećim izborima. Ako kada se opet u toj situaciji, jeste li se vi opet spremni žrtvovati to biti u vladajuće većine da netko je to bolje od vas? Ne bih o tome sada na taj način komentirala, obzirom na ovo što smo od HDZ-a doživjeli u ovom mandatu, obzirom na činjenicu da nisu ispunili ništa od onoga što smo se dogovorili ili vrlo malo i obzirom da rade ozbiljne politike na štetu prvenstveno građana sjevera, mislim da više te žrtve ne bi bilo. Kako vidite razrješenje u političkom smislu što se tiče ravnatelja SOA-e, kako vidite razrješenje tog trokuta Banožić-Plenković-Milanović? Evo, to je jedna situacija koja se, dakle, svako malo se nađe točka novog sukoba na koje mi ne možemo utjecati, možemo ga samo komentirati na način da je u interesu zaista svih nas da predsjednik i premijer o tome, dakle, dogovore, kao i o cijelom nizu drugih pitanja, jer ti sukobi, oni naravno imaju i svoju važnost i svoju težinu i različiti su stavovi i dobro je da postoje, dakle, da se budu korektivi međusobno, međutim, kad dođe do situacije ovakve da to radi više štete nego bilo kakve korekcije i koristi, onda mislim da je razgovor jedno rješenje. Sve situacije su u nekoj mjeri ozbiljne, naravno i ova je jedno vrlo ozbiljna.